Dobar dan svima. Ono čime će se klub Mosta baviti u Hrvatskom saboru iduće 4 godine su one teme koje su od krucijalne važnosti za život svakog čovjeka u Hrvatsku. To su njihove plaće, to su njihove mirovine. Također, to je promjena demografskog trenda, da konačno imamo pozitivni demografski trend u Hrvatskoj, da zaustavimo iseljavanje. I isto tako bavit ćemo se i zajedničkim vrijednostnim okvirom u Republici Hrvatskoj, temeljenim na kršćanskoj baštini, jer smatramo da bez jednog zajedničkog vrijednostnog okvira gubite identitet, gubite kulturu, gubite temelje svoga društva. Smatramo da su to najvažnije teme i na tome će Most inzistirati u iduće 4 godine. Evo, kako vi vidite većinu u idućem sazivu parlamenta, već onaj prvi dan mogli smo vidjeti da je jedan manjinski zastupnik stao uz oporbeni prijedlog, ona će čini se biti vrlo elastična i očekujete li SDSS na sastancima oporbe? Pa što se tiče same većine, ja tu ne vidim neki veliki problem ako će DP bezrezervno slušati HDZ. A onda su potpisali vlastitu kapitulaciju, oni su potpisali kapitulaciju i prije svi njihovi prijedlozi, sve ono što su oni govorili za vrijeme izborne kampanje, da će oni na tome inzistirati, sve je to palo u vodu. Nema nikakve ideološke i kulturološke promjene za Hrvatsku. Jednostavno se sve izgubilo, pa čak i ovaj muzej koji su spominjali, i on se pretvorio u postav, a ne u muzej. Pa je to na tragu toga da će oni mirno i tiho slušati, da bi zadržali svoje fotelje. I ako to bude tako, boli briga Andreja Plenkovića, ko će ga slušati. Tako da će DP ostati vrlo vjerojatno tamo, ali zbog takve politike i zbog toga što su izdali svoje birače, oni ili neće postojati, ili će u jako malom obimu postojati za 4 godine. Oni toga trebaju biti svjesni. A što se tiče sudjelovanja SDSS-a u sastancima koalicije, pa koliko ja vidim, svi oni jesu dio vlade. To su pokazali glasovanjem na izglasavanju povjerenja vladi, tako da su oni dio koalicije. I oni će biti na tim sastancima. Barem bi bilo logično da budu. Hoće li u tom trenutku DP odbiti biti na tim sastancima, to je do njih, ali DP se u konačnici treba pomiriti s činjenicom da ni taj njihov uvjet nije prošao, da su članovi nacionalnih, predstavnici nacionalnih manjina, članovi koalicije. I to je tako. I to vam je pokazalo glasovanje.